Dobar dan svima iz Gradske skupštine. Evo, hvala vam što ste došli na presicu gradskog HSLS-a. Danas ću se malo referirati, evo u zadnje vrijeme dobili smo dva otvorena pisma naših sugrađana, ponukani funkcioniranjem grada Zagreba i malo ćemo se osvrnuti na predstojeću 13. sjednicu Gradske skupštine. Ovako, počeo bih sa prvim pismom naših sugrađana. Naime, evo, svi ste svjesni, evo, približava nam se 1. srpanj, praktički to je doslovce sutra, a grad Zagreb nije poduzeo ništa da se prikuplja komunalni otpad prema novom modelu. Vrećica nema, odnosno lokacija za boksove još nisu ni određeni, a kamoli da su izgrađeni. A ono što je možda još i najgore, nije ni započela nikakva edukacija naših sugrađana, pa ljudi na kraju krajeva ne znaju ni kako će to tehnički izgledati. Ponukani time i zbunjeni porukama grada Zagreba, zaprimili smo otvoreno pismo predstavnika 40 zgrada u gradu Zagrebu. Tih 40 zgrada u gradu Zagrebu, među njima je jedna od najvećih zgrada u zagrebačkom naselju Prečko i najveća zgrada u Republici Hrvatskoj Mamutica. To su predstavnici preko 200 stambenih jedinica vlasnika, odnosno otprilike to negdje oko 8000 stanovnika našeg grada Zagreba. Pitanje je prvo što se tiče ove odgode, svi smo svjesni da sad neminovno je da će do odgode doći. Procjene su da će ta odgoda koštati grad Zagreb, odnosno Zagrebački holding, otprilike oko 30 milijuna kuna mjesečno, odnosno u proračunu za 2020. godinu planirano je skoro 140 milijuna kuna prihoda od prodaje vrećica. Druga je stvar, nećemo sada previše u to ulaziti, jer ni ne znamo do kraja kakve su dogovori sa trgovačkim centrima. Kao što sam rekao, vrećice niti ne postoje još dan danas, ali još je veliki problem i pitanje marže trgovačkih centara, koje po našim neslužbenim informacijama još nisu dogovorene. Znači, grad Zagreb je planirao puno veća sredstva, odnosno sredstva koliko i koštaju te vrećice, a naravno valjda ne očekuju da će iz nekog pukog altruizma trgovački centri i prodavati te vrećice. Znači, upitno je i kolika će ta biti marža. Što se tiče naših stanara, obratili su se gradu sa molbom za radni sastanak, jer i oni smatraju, kao i mi na kraju krajeva u HSLS-u, da projekt nije kvalitetno razmotren u potpunosti i žele da se slušaju ljude koji to u praksi doista i rade i brinu se za razvrstavanje otpada, a ne samo da se komunicira sa ljudima koji su to praktički samo u teoriji napravili taj plan. Kako sami naglašavaju, samo da ne bi bilo zabavno, nisu oni protiv, odnosno zaustavljanje projekta, nego su za to da se u taj projekt izradi što kvalitetnije, da se standardizira i učinkovitost projekta da bude, odnosno da taj projekt ima svoju glavu i rep. Gradu nam se obratio evo i dugogodišnji zaposlenik ZET-a, motiviran željom da služba zagrebačkog lešnjeg tramvaja, odnosno gradskog prevoza, bude što bolja, što efikasnija, što kvalitetnija na kraju krajeva za naše sugrađane. Dotični gospodin, evo tu imamo i njegovo otvoreno pismo koje je išlo i prema gradskoj skupštini i prema gradonačelniku, vrlo analitički i stručno je analizirao poslovanje zagrebačkog električnog tramvaja i ukazuje na probleme vezano i u sigurnost u prometu, kvalitetnije rasporede vožnje, a na kraju krajeva i moguće uštede do čak 30% što se tiče potrošnje goriva, a to vam je na godišnjoj razini blizu milijon litara goriva. Pa možete samo znati kakve su to uštede. Na temelju evo njegovog otvorenog pisma i gradonačelniku i zagrebačkog električnog tramvaja i opet dobijamo suhoparne odgovore kako smo i navikli, nažalost, ovih zadnjih godinu dana. Pa evo, ZET odgovara da je njima važno isključivo da vožnja bude sigurna i usklađena sa prometnim propisima.
navodio je tu gospodin što se tiče prometnih nezgoda, oni kažu da su oni vrlo zadovoljni sa prometnim nezgodama, jer one su negdje u okviru 10-godišnjeg prosjeka. Znači, zašto bi radili na nekom poboljšanju? Ne, tu smo negdje, šta sad, ako se nešto desi, desi. Nadalje navode da do zapaljenja autobusa koje smo svjedočili nedavno, došlo je zbog više sile. Naravno, opet nisu ništa oni krivi, a potrošnja goriva od 60 do 70 litara na 100 km po autobusu nisu imali shodno, nisu ni pokušali komentirati. Na kraju sve se svodi ono na odgovore u stilu Alan Forda, ono, imali smo mi i većih problema pa ih nismo uspjeli riješiti. Što se tiče evo predstojeće sjednice, na redu nam je 13. sjednica Gradske skupštine. Da ne bi bilo sve evo, u negativnom tonu, evo prijedlog odluke o zakupu i kupoprodaji poslovnih prostora i stambenih prostora u smislu transparentnijeg i učinkovitijeg upravljanja imovinom Grada Zagreba. Mi to u svakom slučaju pozdravljamo. Na kraju krajeva i prije godinu dana smo upozoravali iz HSLS-a da je na stotine stanova i preko 500 poslovnih prostora u Gradu Zagrebu koji su u vlasništvu Grada Zagreba nisu u funkciji i svakim danom umjesto da uprihoduju Gradu Zagrebu stvaraju dodatne troškove. Do onih famoznih čuvanja stanova koje smo svi svjedočili, koji je ugovor bio i preko 25-26 milijuna kuna, do samim tim što te nekretnine nisu u funkciji stvaraju velike troškove. Naravno, pozdravljamo, kao što sam rekao, izradu te odluke i plana, ali nažalost svjedočili smo bilo i prije dobrih prijedloga i planova, ali se nažalost uvijek se zapinje negdje ili kako bi mi u Zagrebu rekli šteka negdje u provedbi. Pa nadam se da ovaj puta to neće biti takav slučaj. Ali i jedina točka što nam je sporna u toj odluci glasi da gradonačelnik može u interesu Grada Zagreba bez obrazloženja zaključkom poništiti cijeli javni natječaj ili izdvojiti pojedinu lokaciju iz javnog natječaja. Pa se pitamo, mislim, naime, znači li to da gradonačelnik može, primjerice, ako se ne sviđa političko opredjeljenje najboljeg ponuđača, isključiti tog ponuđača. Mislim, na kraju krajeva cijeli taj proces i prijave i objave prolazi kroz sve gradske strukture u kojima vlast drži, odnosno nadzire i gradonačelnik, pa mi nije to baš jasno. Pozdravljamo i predloženi program energetske obnove, dogradnje izgradnje zgrada javnog sektora za razdoblje do 2030. godine, a posebno nas veseli da je predviđeno korištenje sredstava iz nacionalnog plana oporavka kako bi se izbjeglo porast zaduženosti Grada Zagreba. Uspostava sustavne i učinkovite energetske obnove, izgradnje i dogradnje zgrada javnog sektora uz postepeno postizanje cilja dekarbonizacije i smanjenje operativnih troškova pogona i održavanja zgrada mora biti prioritet Grada Zagreba. Na kraju zanimljivo će biti i jedna od točaka, evo, SDP je praktički ponovio u zarez točku, odnosno zahtjev koji smo mi na prošloj sjednici u ime kluba HDZ-a i HSLS-a predložili, pa je glatko bila odbijena, pa nas sad baš zanima, znači radi se naravno o dosta je podacima o svim primanjima i pravima iz radnog odnosa predsjednika uprave, članove i članova uprave Zagrebačkog holdinga, direktora trgovačkih društava i voditelja podružnica. Naime, svi ste svjedočili na prethodnoj sjednici, to je bilo glatko odbijeno, pa nas zanima sad u kojem smjeru će to ići kad je to predložio i koalicijski partner platforme Možemo.